I lijep pozdrav. Danas ćemo raditi jednu vježbu laboratorijsku iz osnovne elektrotehnike ovom zakonu, odnosno provjera ovog zakona. Znači, mjerit ćemo napon i struju, zračunat ćemo otpor, kasnije ću taj otpor izmjeriti RLC metrom, ohmometrom. Radit ćemo sa tri različita otpornika. Znači, prvi slučaj, znači prvo ćemo raditi klasično, znači i jedna, odnosno jedna kukruz i. A kasnije ću možda u drugim videima da vidim, da uzmemo u obzir utjecaj ampermetra i utjecaj voltmetra za mjerenje velikih otpora i za mjerenje malih otpora. Pa evo ovdje otprilike ta sva oprema što treba, nije nešto puno. Vidjet ćemo prvo laboratorijski otpornik 330 ohma, a kasnije ću mijenjati, sudjet ću sve ova tri. Vježba nešto nije puno teška, ključni instrument, tako što im treba nešto vrijeme se zabiju. Znači, sa izvora nam ide na centimetar, a s voltmetra na ampermetar. I za ampermetra na otpornik. Vidjet ćemo čitav otpor, znači otpornika i druga jednostavna, jednostavno strujno kolo sa dva instrumenta, to i ostalo je samo da imao sam napon 339 u 1, da kažemo. Sada u 2 će biti, evo vidjet ćemo, znači 0,57 je maksimalni, a neka bude nam recimo na 0. Ovdje nam je struja bila 1 ampir. U 2 je 332 volta i ovdje volta i 2 je jednako 0,23 ampira. I smanjit ćemo opet napon. Priključiti treći otpornik laboratorijski i ovdje. Ovaj otpornik je 1 ohm, maksimalna struja. Znači je 25 ampera, a radna, odnosno nominalna je 18 ampera. Znači, vrlo mal otpor. Pa ćemo vidjeti. Neka. U3 je 10 volti, a I3 je 11,65
papira. I to bilo to, sad ću sračunati. Dobro. Evo, izračunao sam na osnovu izmjerenih vrijednosti napona i struje otpor. Kod prvog otpornika je 339, kod drugog 1106,67 i kod trećeg 0,81. Evo sad ću to izmjeriti ovim instrumentom. Ruke ovim, evo taman da ga probamo. Evo, 339,1, znači malte ne tačno 100%, iznenađujuće tačno, dok ovaj ovdje je 1055, znači imamo neku razliku, i ovaj od 1 ohm nam je 1 ohm, a evo, pošto je vrlo mala vrijednost, većemo. Evo, probat ću izmjeriti i sa ovim instrumentom, evo, jel se stale 1,5, a dobio sam 0,8, što bi rekli sad da nije to baš neka preciznost, dosta je različito. Evo da probam RLC metrom. Znači, instrument za mjerenje otpora, koliko je kod njega, evo 0,76, znači puno, da kažemo tačnije, ako možemo reći, znači, iako je ovo fluke, jedna, što kažem, kadosija, ovdje je otpor 1000 ohma, znači moramo ići na 2 kiloma, 1050, tu je negdje bilo i kod fluka, dok je ovaj ovdje, znači reda isto, da, znači 330 ohma, evo na 339. Po ovome sad, rekao bi da je ovaj instrument RLC metar, nam probe također, možemo reći, skup, relativno i bolje od ovoga, jer je ovdje ovaj plukav unimer, znači pokazao 1,5, a otvor, računom sam dobili 0,81, skoro je to 85-6% razlike. Tudo.